Poštovani gledatelji, poštovane gledateljice, dobar vam dan i dobrodošli u Zagrebačke vijesti. Kako se bliži prosvjed u Vukovaru zbog neprocesuiranja ratnih zločina, tako su vladajući sve uznimireniji oko javnih nastupa Nikole Kajkića, vukovarskog policajca kojeg su smijenili zbog, kako kažu, lažiranja dokaza. No upućeni tvrde da je smijenjen jer je previše saznao, odnosno došao čak i do HDZ-ovog koalicijskog partnera SDSS-a. Nikola Kajkić je u Ožujku prošle godine dobio slučaj ovčara, a kada je Kajkić tvrde naši izvori i otkrije što je otkrio, počeli su problemi, i to veliki. Obavio sam blizu 300 obavjesnih razgovora. Usporedbe radi, po osnovi ratnog zločina od zanje deset godina toliko nije obavljeno na području cijele Hrvatske. Kao ni poligrafskih testiranja. Obavio sam blizu 40 poligrafskih ispitivanja o kako postoji samostalna republika Hrvatska po pitanju osnove ratnog zločina, nije napravljeno ukupno u 27 godina poligrafskog testiranja u toj brojci. Sve naime krenulo naopako, tvrde naši izvori, kada je Nikola Kajkić odradio obavisni razgovor s SDSS-ovim dožupanom Đorđem Čurčićem, kojeg se tvrde naši izvori, dovodio vezu sa zločinima na Ovčari. Ne smijem vam to ja reći, ali mislim da je on sam negdje na televiziji potvrdio da je bio kod na razgovoru i da je bilo korektno korektno, odnosno konkretno je bilo od svih tih stotina razgovora i skupljenih materijala, pa je tvrdi bila osnova za hapšenje četrdesetak pripadnika srpske nacionalnosti. Kada je predmet bio okončan, moglo se uhititi i kriminalistički, to jest državno odjetnički, a kasnije i sudski obraditi najmanje 40 osoba počinitelja ovog zločina. A za ratne zločine Božinović nije imao vremena. Deset puta smo zvali ministra Božinovića da nas primi zbog ovoga, rekao je da nema vremena. Rekao je da nema vremena. Razumijem, čovjek je preuzeo MUP, tek se snalazi, pokušava preuzeti, međutim, za ratni zločin ovčare morate imati vremena. No to koordinaciju braniteljskih udruga ne čudi, jer ovako se tvrde, specijalni istraživački tim kojim se hvali Božinović zapravo bavio kajkićem, a ne ratnim zločincima. Istražiteljski tim jedino čim se bavio je istraživanje Nikole Kajkića. Ako provjerite malo tko je gospodin Robert Kruškar, ovaj, evo ja sasvim slučajno imam jednu presudu Vrhovnog suda Republike Hrvatske gdje se između ostalo kaže da su dokazi dakle, koje je gospodin ovaj, dao da se radi o podmetnutom tragu i da se u potpunosti otklonja iskaz kao netočan i neistinit. Dakle, taj čovjek je na čelu ovaj istražnog tima. Istražni tim koji je, tvrde naši izvori, imao zapravo dva zadatka. Prvi, pobrinuti se kako istraga ne bi ozbiljnije zahvatila neke članove sds a s obzirom na Plenkovića u tanku većinu. I drugu, napakirati Kajkiću, suspendirati ga i javnosti pokopati. Tako je javnost bombardirana informacijama da je lažirao službenu zabilješku. A s druge strane, njegov odvjetnik tvrdi da onaj kojemu pakira je pak lažirao Kajkićev potpis na spomenutoj spornoj zabilješci. Mi smo u posjedu vještačenja gdje je utvrđeno da na toj službenoj zabilješci nije njegov potpis. Na možda je pomalo smiješno novinarsko pitanje hoće li doći na prosvjed u Vukovaru, Kajkić je odgovorio da živi u Vukovaru. Prošle godine u Hrvatskoj u obiteljskom nasilju živote izgubilo 17 žena, od toga 7 u Zagrebu. Gotovo trećina žena svakog dana trpi obiteljsko nasilje. Porazna je činjenica u nacionalnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Na ovom je broju takozvanoj palači pravde, kako građani kolokvijalno vole nazivati općinski građanski sud u Zagrebu, suspendirani policajac Mato Oraškić tijekom brako razvodne parnice ubio suprugu, njezinu odvjetnicu i sutkinju. Danas, 19 godina poslije, žene u Hrvatskoj i dalje su izrazito česte žrtve nasilja. Zabrinjavajući je podatak da se gotovo četvrtina žena vraća nasilnicima u kuću. Gled, to su podaci koji su alarmantni i to je nešto gdje se svi moramo zajedno boriti, osvijestiti konačno stav da nasilju, ne da nema mjesta uopće u društvu, njega, njega, njega ne smije biti. Ponižavanje žena u javnom prostoru, televiziji i drugim medijima Stojak vidi kao korijen problema, pa smo ga pitali i na koga to točno misle. Ja ne mogu nikako shvatiti da naš gradonačelnik vrlo često u javnosti izaziva različite vrste komentara svojim izjavama o sebe Dariju ili sličnim ovaj, njegovim karakteristikama koje ja moram priznati da baš ne prepoznajem u njegovom radu i aktivnom životu. I ovo posljednje što je se konačno, barem dijelomično pokušao ispričati za svoju e, vrlo nesmotrenu i ružnu izjavu o tome da on daje svima i da bi on bio najbolja žena. Kako god bilo, biti žena neretko znači i biti izložen opasnosti. Čemu u prilog govori i činjenica da je u posljednjih desetak godina ubijeno njih više od 300, a policija u prosjeku zbog obiteljskog naselja intervenira četrdesetak puta dnevno. U Republici Hrvatskoj u 2016 i 2017. godini 38 žena smrtno je stradalo, to jest ubijeno je, a 33 žene ubijene su od svojih partnera. Svakih 15 minuta u Republici Hrvatskoj jedna žena je zlostavljena. Što nam to sve govori? To nam sve govori da moramo raditi više na edukaciji i prevenciji u borbi za protiv nasilja nad ženama. Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama koji se obilježava sutra, stoga neka bude i dan kada ćete svi razmisliti o ovom teškom i vrlo ozbiljnom problemu našeg društva. Kako je živjeti uz nasilnika, kako se maknuti u takve osobe, kako se nositi s osudama i predrasudama, kako se boriti s neučinkovitim institucijama, s korumpiranim pravosuđem, sa svima onima koji su jako glasni a ne poduzimaju ništa, ne bili obiteljsko nasilje, spriječili ili barem sveli na minimum, i zlostavljače propisno kaznili. Odgovore na ova pitanja zna naša današnja gošća, spisateljica, glumica, pjevačica, no prije svega majka i supruga Sandra Petrž koja je više puta u životu na vlastitoj koži osjetila što to znači biti zlostavljenom ženom. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam lijepa i zahvaljujem se ovim putem Tomislavu Radniću koji me ovdje pozvao i koji podržava nas žene žrtve zlostavljanja kao što smo već vidjeli u prilogu sutra obilježavamo nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama što za vas kao zlostavljanu ženu znači taj dan pa naravno da ću reći da podržavam to obilježavanje bilo gdje se događa no međutim ne slažem se sa činjenicom da na takva obilježavanja zovu ajmo reći medijski eksponirane osobe a nas istinske žrtve zlostavljanja u stvari ili nas uopće nema, evo recimo ja sam možda bila na dva tri događanja, mene se ne zove, ili smo u velikoj manjini. Dakle uopće ne dolazimo do izražaja, nemamo medijskog prostora da možemo ispričati svoju priču. Puno se priča, naravno o nasilju nad ženama, najčešće kad se zapravo taj dan bliži nažalost, no pitanje koliko se radi ne bi li se nasilje zaustavilo. Uh, jako se puno priča, a jako se malo radi. To ja znam na svojoj koži. Dakle, uh, ja sam više puta u više navrata prozvala neke institucije. Mi danas nemamo vremena da ja to sve ispričam, pa vas molim da me jednom pozovete u neku dužu emisiju. Uh, dakle, prozvala sam institucije koje ne rade svoj posao onako kako treba one su svoje moram reći guzice uglavile tamo gdje, gdje im je mjesto da bi sebi da bi sebi dale na važnosti no međutim u stvari mi smo žrtve zlostavljanja ponižavane na najgore moguće načine dakle i ignorirane podrške nemamo apsolutno nikakve to ja znam na svojoj koži napisala sam više knjiga Dvije su tematski vezane za obiteljsko nasilje. Ja od institucija nisam dobila nikakvu podršku. Moram se zahvaliti predsjednici Kolini Grabar-Kitarović koja mi je dala podršku, pismenu podršku za knjigu zadnju koju sam napravila, a isto tako postoje i par institucija koje su isto tako stale uz mene. Na kako ste zapreke sve u svojoj borbi naišli? A to bi dugo trajalo. Ukratko, imate? <laughs> to bi dugo trajalo. Pa evo recimo, <laughs> Ma ne znam. Neću. Neću. Predugo bi trajalo. Dobro. Vas je zlostavljao između ostalih i bivši suprug. Kako to da on nije proveo ni dana u zatvoru? Kako to objašnjava? Evo ovako. Ja sam imala tu sreću u stvari nesreću da me je zlostavljao moj otac. Sud je susjed pedofil kad sam imala 14 godina. Dakle, ne govorim sad samo o seksualnom zlostavljanju jer ih ima više vrsta. Tu se našao i dečko moje majke i na kraju se dogodio taj bivši suprug s kojim imam dijete. Uh, što, pitanje je bilo... Kako to da on nije bio u zatvoru? Kako to komentirate? Uh, pa evo, ja ću samo reći jedan, uh, jednu kratku uh, situaciju koja mi se dogodila. Dakle, u jednom trenutku kad sam bila potpuno plava, uh, u masnicama došla sam na MUP Zaprešički. Uh, to je bilo početkom 2000 neke godine. Uh, I tamo mi je tadašnji inspektor, koji sad ne znam da li je živ, uh, rekao da Nažalost, nemaju fotoaparat da bi snimili te moje modrice. Ja sam se naravno obratila doktorici opće prakse. On je, ja mislim, samo jednom u cijelom tom vremenskom roku koji smo proveli zajedno bio kažen sa 2000 kuna. Mi dan danas vodimo sud. 12 godina sud traje što se tiče neplaćanja alimentacije. I ja sad pitam, opet ponovo jedno isto pitanje postavljam. Kako čovjek može biti uvjetno osuđen na kaznu zatvora tri puta za isto kazneno dijelo? Ja sam to pitanje postavila sucu na općinskom sudu Velika Gorica. Ja sam se žalila predsjednici suda, Isto tako tamo nisam dobila adekvatan odgovor. Ja sam se javila i ministru pravosuđa gospodinu Bošnjakoviću, no međutim nakon više niza ignoriranja ja sam dobila napokon odgovor jer sam bila uporna. Odgovor je bio u stilu, ne mogu citirati, ali odgovor je bio da to nije pod njihovom ingerencijom. Dakle, ja ne znam što bih na to rekla. Kako ste se i kada vi odlučili pobjeći od zlostavljača i koliko vam je trebalo hrabrosti za taj korak? U trenutku kad je moje dijete se sakrilo ispod stola, gledajući kako me njegov otac tuče i vrijeđa, kad sam vidjela njegove velike uplakane oči, onda sam odlučila u svojoj glavi reći stop, ne želim takav život svom djetetu. Dakle, moja ljubav prema mom djetetu je veća nego moja ljubav prema meni samoj. Ko, koju vi poruku imate za zlostavljene žene? A, pa ja, moja poruka zlostavljanim ženama je da slijede moj primjer. Ne da slijede primjer one žene koja je prijavila onog Župana ili Požiški ili koji je bio, svog muža, pa se onda povukla. Ja kad sam krenula javno govoriti o tome, ja ću biti takva istinita i pravedna do kraja dok god sam živa. Moram reći jednu stvar što se tiče obilježavanja e, sutrašnjeg dana. E, da je jedna udruga objavila gdje sam ja morala e, javno to ovaj, odkomentirati. E, puštaju crne balone za nas. I onda sam ja rekla, halo, mi žene ne zaslužujemo crnilo. Crnila je bilo dosta. Mi zaslužujemo zlato prvo mjesto i zlatnu medalju. Prema tome, ja ih lijepo molim da oboje balone u zlatnu boju. Mi to zaslužujemo. Je li vi ohrabrujete neke druge žene da isto ovako poput vas izađu javno i da govore o tome? Jer najgore je kad se šuti. Da, naravno, izašla je moja nova knjiga koja će biti ove godine. Moja Sandročka zlostavljana je izdana 2015. bila je na Interliberu. Promovirana ove godine će knjiga Istinite priče zlostavljanih koju je podržala Kolinda Graba-Kitarović će na Interliberu znači 2018. u 11. mjesecu, gdje su same žrtve zlostavljana, zlostavljanja pričale svoje priče. Hvala vam puno što ste došli u našem mjestu i što ste ovako, ovako teško teme pričali otvoreno. Hvala od Otkako je Andrej Plenković preuzeo uzde u HDZ-a, javnost je podijeljena oko njegova vođenja te stranke. Dok su jedni njime i više nego zadovoljni, drugi ga ne mogu smisliti jer smatraju da tu demokršćansku stranku pretvara u stranku lijevog centra. Neki pak aktualnu predsjednicu Republike, Kolindu Grabar-Kitarović, vide kao buduću hdz predsjednicu, smatrajući da će ona taj posao raditi bolje od Plenkovića. Provjerili smo što naši sugrađani misle o tome. Slijedi glas Zagrebčana. Što vi mislite, je li predsjednica Kolinda bila bolji predsjednik HDZ-a od premijera Plenkovića? Politiku neću se ja baviti s politikom. Ne zanimao? Ne. Pa ne znam baš. A, možda da, možda ne. Ne znam, ne bih mogao odlučiti. Mislim da je najbolje i za jednog i za drugog da, da ostane na ovoj pozicijama na kojim su sada. Po meni osobno su zadovoljili, jedan i drugi. Znači, mislite da Plenković radi dobar posao i Kolinda kao predsjednica? Da, u svakom slučaju, imaju moj glas. Mislim da bi Kolinda bila bolja? Vi bi, bi sigurno. Da. Šta zamjerate najviše Plenković? Pa pa nije ništa napravio, samo, samo gore. Pa meni su Slobodno najbolji od svih. Znači, zadovoljni ste radom. Tako. Plenković je najbolji naš premijer. On je bio u, Br u um, Briselu, on zna, on je svjetski čovjek, on zna. Ne, ovi kaj tamo iza njega nemaju veze opće kako se to radi. A on bi se htio zadovoljiti sve, jel da? I siromašne, i na, on je nikakav bogataš. Znači... Nemre napred, znate, u cijelom svijetu, gledajte, ima siromašnih, bogati, i sve, ali ako vi stalno vas neko koči, nemrete napred. Naši jer ja sam živjela vani puno, ja sestru tu i moja sestra kad živi tu, nikad nije bolje živjela. Pa ne znam, <laughs> ne bi znala. Ne mislim da treba ostati na istoj poziciji kao predsjednica? Da. Znači zadovoljni ste njezinim radom, a od premijera kako, kako komentirate njegov rad? Dobro, i jedno i drugo. Znači nemate zamjerke? Ne. Hvala vam. Dobro je, a može malo i bolje. <laughs> Što može? Dobro je, pa, pa sve. Plaće, mirovine, sve. Malo bolje. Sve jedno, mislim da je sve jedno kogod. Nemam. Kako gledate, kako posao obavlja premijer, jeste zadovoljni? imam svoje probleme, a oni znaju svoje i rade po svome. Tako da, ne više za politiku. Totalno ne zainteresirana, žalostno, ali je tako. Ja sam vam potpuno apolitična i nemojte se ljutiti, ali ne bi tome. Veliki njemački DJ i producent Paul van Dijk ponovno dolazi u Zagreb. Ljubitelji tren glazbe na svoje će doći 26. idućeg mjeseca kad će Trends legenda iz Berlina zasvirati u poznatom zagrebačkom klubu na sveučilišnoj aleji. Lani je, podsjetimo, nastupio u klubu nerun Music Rescue s ime imenog najnovijeg albuma Pol Van Dijka, ali i turneje u sklopu koje dolazi u Zagreb na oduševljenje brojnih fanova koje ovaj trenšća čarobnjak imao u metropoli, ali i cijeloj Hrvatskoj. Pa Pol Van Dijk je uh, u biti uh, njemački DJ i producent koji je već, ja mislim, više od 20 godina radi u, uh, kao DJ, znači svirao po cijelom svijetu, od New York, znači svugdje je bio i mislim da je svima koji se bavu s tom glazbom, u biti znaju tko je Paul van Dijk. Iako je Hrvatsku posjećivao više puta, najčešće se radilo o nastupima na obali tijekom ljetnih mjeseci. U više od 20 godina dugoj glazbenoj karijeri ovo je polov tek drugi nastup u Zagrebu, no čini se ne i posljednji. Ja sam uvijek rekao moramo dovesti više trenca u Hrvatskoj jer je u Hrvatskoj većinom tekno i house i drum and bass. Bili su naravno par eventa i sa Paul van Dijekom, ali ja smatram da ima tu mogućnost još više trenci venata u Hrvatskoj. Dakle, ovo je tek početak jedne lijepe trends priče u Zagrebu, jer nam slijede i drugi slični parti, No na ovom na rasporedu 26. listopada uz Pol Van Dijka nastupit će i drugi DJ, pa i sam naš sugovornik. Neće on biti sam, on će dovesti i James Cottle koji je mladi DJ iz Engleske, koji je na istom izvodačkom kuću Vendit Records, znači on je super dečko, te ima i Woody van Eyden. Takozvanih early bird karata više nema. Ostale su one regularne, a koštaju 150 kuna, te vi pulaznice za koje ćete morati izdvojiti 200 kuna. A jednih i drugih sve manje, jer ipak se radi o polvandajku, koji u svijetu elektronske glazbe vrijedi poput primjerice Maydena u metalu. Brojna Gradska svita i predstavnici Hrvatskog nogometnog saveza jutros je posjetila Krančevićevu ulicu i otvorila peti hibridni travnjak, a sve u sklopu velikog ovoljetnog projekta HNS-a. Sada i Krančevićeva nakon Maksimira, Pule, Koprivnice i Zaprešića, dijele u šminkano. No, klub koji je donedavno tamo igrao, naravno riječ je o Zagrebu, tone sve dublje i dublje, je li, za nekoga, je li nekoga za to briga, ako je suditi po onome što smo jutros vidjeli ni najmanje. Jutarnje tuširanje u ulici Pjesnika. Novi hibridni travnjak u Kranjčevićevoj izgleda prekrasno. Ali ako ste pomislili da će ga koristiti legendarni klub koji nosi ime našeg voljenog rada, prevarili ste se. Od sutra će ga prvenstveno koristiti nogometni klub Lokomotiva. Mi smo nešto i uložili u ostali dijelovi stadiona kao što su stolice, kao što je prostor ovaj za lože i što je najbitnije, prosorije WC-a za gledatelja koji su bili u užasnom stanju ljudi skajzerice zapravo su brendirali kranjčevićevu kako bi je koliko je to moguće učinili svojim domom uložili su i dosta vlastitog novca dijelimo sa rudešom i tko god bude igrao naravno u prvoj ligi ovisno o dogovoru sa gradom sad i po, po ovoj kvaliteti terena može i više momčadi igrati ovaj, ovdje tako da neće biti problema ali problema odavno ima nekadašnji hrvatski prvoligaš, a ne tako davno i prvak Hrvatske. Ako ste zaboravili, to se dogodilo 2002. godine, kada je između ostalih i Ivica Olić, vođen Zlatkom Krančarom, bio najbolji klub u Lijepoj našoj. Sada klub doslovno propada. I sata u sat. Nisu pjesnici već nekoliko sezona prvoligaši, a ako ih tražite među drugoligašima, opet ste na krivoj adresi, jer Zagreb je u trećoj ligi. I to zadnji. Bez jednog boda. A kada o toj temi odgovor potražite kod prvog čovjeka grada, dobijete ovaj odgovor. O tome ćemo, o tome ćemo drugom priliku. Što ste napravili da se, da se spriječi, da se spriječi toj propadanja? O drugom ćemo prilikom o tome. Ok, prilike će biti. Ali evidentno je da grad već dugo izbjegava pričati o osjetljivoj temi i propadanju nekad gospodskog kluba. A Zagreb je u, u nižim ligama, oni mogu igrati i dalje u Veslačku, ali naravno oni imaju tradiciju igranja ovdje i daj Bože da se vrate u prvu ligu i da, da i oni mogu koristiti ovaj teren. A kad smo kod terena ovog novog hibridnog u Krančevićevoj, riječ je o ukupno petom koji je postavljen u suradnji s hns cijeli, cijeli projekt je cirka negdje oko, oko 34-5 miliona kuna. Okay. Mislim, ga da, sve, sve što zajedno, ne samo Krančević. U Kranjčevićovi su radovi jako dugo trajali. Krivci, između ostalog i prljavci, koji su nedavno u ulici pjesnika održali veliki koncert. Ironijeli, baš je nekadašnji pjevač prljavaca Davarin Bogović bio jedan od najvatrenijih navijača Zagreba. Zagreba koji propada iz sata u sat, a odgovorne, tko god oni bili, kao da za to uopće nije briga. A na jednoj drugoj travi, one u Lisabonu, uskoro kreće svjetsko malonogometno prvenstvo. Očekivanja hrvatskih malonogometaša su da se mogu uključiti u borbu za medalju. Potvrdili su to i na druženju s novinarima izbornik Dino Kovač te okupljeni reprezentativci. Angola, Indija i Njemačka. To su protivnici hrvatskim malonogometašima na svjetskom prvenstvu, koje za nekoliko dana počinje u Portugalu. će se na glavnom Lisabonskom trgu, a radovi su pri samom kraju i svi se slažu da će biti spektakularno. Jedino što sam mogao vidjeti par utakmica Njemačke, od toga jedna bila 18-0 proti Belgije ili 23-0, tako da Belgija, nisam tu, na toj utakmici apsolutno nisam mogao ništa vidjeti. Angola s kojom Hrvatska otvara prvenstvo te Indija potpune su nepoznanice. Teško je o njima bilo što pronaći na internetu. To ono što smo pripremali za svoju igru, ono što mi možemo iskoristiti naše prednosti neke, a tamo ćemo vidjeti protivnike, ćemo gledati kad će igrati prije nas, pa ćemo probati nešto taktički smisliti kad dođe vrijeme za njih. Iz svake skupine u osminu finala prolaze dvije momčadi, a Hrvatska se križa s onom gdje bi trebali proći Slovenci i Poljaci. Reprezentativac Mario Skorin zadovoljan je određenim pripremama i očekuje odličan rezultat u Lisabonu. Pravila su slična, jedino je podloga drugačija. Mislim da ćemo sa vremenom se prilagoditi, mislim već do sada smo se prilagodili kroz prijateljske utakmice u uvjetima koji nas čekaju u Lisabonu, tako da mislim da neće biti nikakvih problema. Znači tamo trebali bi imati čak i određenu prednost pred ostalim reprezentacijama. Za novo natjecanje spremni su i novi dresovi. Sa mislim da svi jedva čekamo obući sveti dres, tako da i dati sve od sebe naravno za tu reprezentaciju, jer to nam jako puno znači i mislim da je to svima trenutno možda, i ne, možda vrhunac i karijere. Atmosfera je dobra, dječki su više manje svi nabrijani, jedva čekamo put u, u Lisabon i da počne prva utakmica. devedeset tisuća ljudi u hrvatskoj boluje od alzheimera teške neizlječive degenerativne bolesti mozga koja može dovesti i do smrti zato je 21. rujna proglašen svjetskim danom alzheimerove bolesti na europskom trgu kojega je posjetio i gradonačelnik milan bandić tako je danas održana manifestacija kojom se željelo ukazati na ozbiljnost ove bolesti na njenu prisutnost u društvu dok su se građani starije životne dobi mogli testirati i vidjeti postoji li kod njih rizik od oboljenja A sada vrijeme. Do kraja dana sunčano i vrlo toplo. Vjetar slab južni i jugozapadni, je najviša dnevna temperatura do 29 C stupnjeva, tijekom večeri i noći nešto niža. Poleljamo sada i kako nas vrijeme očekuje u subotu. U Zagrebu će biti oblačnije i hladnije. Povremeno će biti kiše uz pojačan sjeverni vjetar i osjetno zahlađenje. Jutrnja temperatura zraka bit će između 14 i 18, a popodnevna od 11 do 14 celzijevih stupnjeva. I bilo bi to sve u vijestima. Večernje njihovo izdanje pogledajte u 21 sat i 10 minuta, dok Zoom Zagre počinje u 21.30. S vama će tada biti kolegica hana Tabaković. Ostanite uz z televiziju. Doviđenja.